Godine 2022. krenuo je projekt, a prije toga također razgovori s pastoralnim vijećem i župljanima župe Svete Ane u Loboru da bi bile izrađene i postavljene postaje križnog puta od kapele Svetog Antuna starim hodočasničkim putem za svetište Majke Božje Gorske. Ovo naše svetište koje datira od davnine, gdje ovo spominjemo već onu starokršćansku krstionicu iz 5. stoljeća, te ono najbitnije, ova hodočasnička staza gdje su evo mnogi ovdje hodočastili na poseban način u onome vremenu, kako i u spomenici naše župne spomenice piše da su evo nazivali ju krvavom stazom, jer kako su mnogi oderali svoje tabane i svoja koljena na ovome kamenu kako bi se evo zagovorili i prikazali svoju žrtvu i Blaženoj Djevici Mariji, ali i Nebeskome Ocu za sve svoje molitve, nakane i zagovore s kojima su se uputili prema ovome našemu drevnome svetištu. U nedjelju je održano Petrovsko proštenje i blagoslov križnog puta. Jedan, moram reći, poseban dan kako za našu župu, tako i za općinu, ali i širu zajednicu. Danas je blagoslov našeg križnog puta koji je dobio svoju novu sliku, odnosno izgled na ideju našeg veličasnog Tomice Božiček da svi krenemo u rekonstrukciju našeg križnog puta. Odazvalo se puno donatora kojim, evo, ovim putem ja njima svima zahvaljujem što su se uključili u ovu hvale vrijednu akciju. Vrijednost, odnosno značenje križnog puta za sve nas je nešto posebno i nešto što se riječima ne može opisati. Imali smo prilike čuti da križni put već godinama tu postoji i on vodi do našeg svetišta Majke Božje Gorske, koje je najstarije svetište na sjeverozapadnoj Hrvatskoj. Svetište u kojem mnogi vjernici traže svoju utjehu, svoju vjeru, snagu za daljnji život. Danas je stvarno poseban dan i evo, od srca se zahvaljujem i veličasnom Tomici Božičeku, čija je to inicijativa, i svim ostalim dobrim ljudima koji su se uključili u ovaj hvalevrijedan projekat. Bake i djedovi, prabake i pradjedovi te ostali naraštaji iza njih dali su i utkali sebe u svoju vjeru, molitvu, pobožnost i žrtvu do mjere da su krvavim nogama dolazili pred nebesku majku. Kako kaže župnik Božiček, ona nas čuva, štiti svojim zagovorom te svojom majčinskom ljubavlju usmjerava pogled prema svima nama.